Dobar dan svima. Evo, zahvaljujem svima koji su danas došli na svečano održavanje dana škole. Posebno se zahvaljujem svim našim uzornicima koji svojim dolaskom nama daju podršku, nama, našim učenicima, našim učiteljima koji postižu izvanredne uspjehe. Pa želim naše uzornike posebno pozdraviti. Posebno u našoj sredini pozdravljam našeg krčkog gradonačelnika, krčkog župnika, ravnateljicu Srednje škole Hrvatski kralj Zvonimir, ravnateljicu Osnovne škole Malinska Dubašnica, ravnateljicu Osnovne škole Omišalj, ravnateljicu Dječjeg vrtića Katarina Frankopan, ravnateljicu Centra za socijalnu skrb, ravnateljicu Doma za umirovljenike, voditeljicu Nastavnog zavoda za javno zdravstvo u Krku, načelnika policijske postaje novog izabranog, želim mu dobrodošlicu prvi put u našoj sredini, i krčkom župniku isto želim dobrodošlicu prvi put u našoj sredini, direktoru građevinskog poduzeća Krk, direktorima Ponikpe, komunalnog poduzeća Vekla, našem prvom župniku koji je od 90. radio u našoj školi, Veličanskom Todeniću, svim našim umirovljenicima kojih posebno pozdravljam i sve vas ovdje nazočne roditelje. Evo, pri kraju smo ove školske godine, možemo reći da po rezultatima ova je godina možda i najuspješnija u povijesti naše škole. Ove godine, što ćete kasnije vidjeti iz detaljne analize naše pedagoginje, postigli smo zapažene rezultate tako da smo se sirali na državno natjecanje čak 5 područja. Matična škola iz 4 područja i područna škola Baška iz 1. Evo, svim učenicima i mentorima zahvaljujem i čestitam na izvanrednim uspjesima. Osim toga imamo izvanredne uspjehe u drugim sferama, pa tako imamo uspjehe koje postižu naši učenici u školskom sportskom društvu Frankopan, u raznim udrugama, sportskim, kulturnim i drugim. U našem gradu su naša djeca vrlo aktivna. Tako da, evo, svima se zahvaljujem, a svima vama koji ste danas došli na ovu priredbu, želim srdačnu dobrodošlicu.